Zašto surađuju četnici, zašto potpisuju dogovore, sporazume sa ustašama? Prvenstveno zbog zajedničke borbe protiv partizana. I nije bilo malo slučajeva kada bi ustaše propustili četnike, na primjer u Gatama, kada bi propustili četnike da naprave pokolj nad hrvatskim stanovništvom zato što je to selo bilo partizansko. Mržnja prema Jugoslaviji, mržnja prema komunizmu, mržnja prema partizanskom pokretu ujedinjuje ova dva nacionalistička pokreta kako 41. i 45. tako i 91. i 95. i dan danas. I zato je moguće da dolaze ljudi koji pišu knjige o Draži Mihajloviću i o Ratku Mladiću, da dolaze i da su kućni prijatelji sa našim desničarima, dakle isto tako povjesničarima.